Zašto ljudi pate? Često čujem taj prigovor i to pitanje. Kako može Bog dopustiti da djeca umiru? Kakav je to Bog koji dopušta da majka koja ima 4 male djece umre? Kakav je to Bog koji dopušta da pravedni i čestiti ljudi stradavaju, obole, po zatvorima su, a oni razbojnici, lopovi, teroristi i jednoumni, oni vladaju svijetom? Tako obično ljudi pitaju. A time samo pokazuju da su unatoč svih fakulteta i škola i pročitanih knjiga zapravo zanemarili jedno jedino znanje, a to je smisao povijesti i opće tijek ljudske povijesti i života. Oni kao da nikad nisu čuli te izvještaje Biblije, ne samo Biblije, nego svih religija svijeta. Oni kao da nikad nisu čuli da postoje u ljudskom pamćenju, u svakom ljudskom pamćenju, da postoji slika o Bogu koji je samo dobar, ali da postoji i pamćenje toga da postoji opći potop, da je bila neka greška, da smo se odvojili od stvoritelja i dobrote i ljubavi. I da je zapravo tamo gdje smo sagriješili, činili zlo, radili suprotno bitku, postojanju i dobru, da je tamo došlo zlo. Majka 4 djece ne umire zato što to Bog hoće. O, Bog neće to. Nego zato što postoji zlo u svijetu, bolesti u svijetu. Bog ih ne želi. Isus je došao i liječio svaku bolest i svaku nemoć. I on je rekao da ćemo i mi to činiti ako vjerujemo u njega. A mi to ne činimo. Dakle, kako imamo pravo onda optuživati Boga kad smo mi krivi, mi ne vjerujemo? Sveto pismo kaže da se Bog rasplače nad našim patnjama i nad našim grijesima. Da Bog uživa praštajući naše grijehe. Ali zašto mu ih ne damo da ih oprosti? I zašto ne vjerujemo da nam ih je oprostio? I zašto ne skočemo njemu zagrljaj? Bog ne ubija, pisalo je u jednom južnoameričkom zatvoru. Došao je mladi Meksikanac, na zidovima je bilo napisano svega i svačega. Neki su pisali ime svoga kluba, neki imena svojih prijatelja, neki su pak neke psovke, negativne riječi. Na jednom mjestu je pisalo: Bog ne ubija, Bog samo oživljava. Bog ne sudi, nego oprašta. Bog ne može nikad ni misliti ni činiti zlo, to samo ljudi mogu. Kad ćemo to shvatiti? I nemojmo zato tražiti da se Bog promijeni, nego se mi trebamo promijeniti. Bog je samo dobar, apsolutno. Ali mi to ne vjerujemo. Čovjek je u pitanju. Konačno, kaže Dietrich Bonhoeffer, sve zavisi o čovjeku. Kad ćemo to shvatiti? Kad ti i ja postanemo bolji. Kad majka i otac postanu čestitiji, s više ljubavlji prema sebi i prema djeci. Sigurno će obitelj biti sretna, uspješna, vrhunska. Kad jednom shvatimo da se u životu jedino negativno ne isplati ni misliti, ni govoriti, ni činiti, ni željeti, da ćemo zapravo postati zdravi, čestiti, perspektivni ljudi, vječni. Bog ne ubija ni majke, ni djecu, ni razbojnike, ni pravedne ljude. On ne stvara nikakve mogućnosti da bi čovjek odišao u zatvor, u ludnicu ili bila kamo. Ne, Bog izbavlja iz svih patnji ljudskih. Ali zašto smo se odvojili od Boga? Zašto i Europa smatra da nam Bog ne treba? Zašto se boji imena Boga, a kamo li nečeg drugog? Kako će stablo moći rasti, recite mi, ako se odvojilo od svojih korijena? Korijeni su stabla nevidljivi. Tako i Bog čini se očima našeg tijela nevidljiv, ali itekako jasan, da bez tih korijena koje je Bog mi ne možemo rasti nikamo i da smo propali. I onda se čudimo zašto se u Europi događaju tolike negativne stvari, tolike bolesti i strahote, ali osobito financijski promašaj i bankroti. Uništava se država za državom. Zašto je 20. stoljeće bilo prepuno totalitarizama?
i nacizam, i komunizam, i marksizam, i materializam, i fašizam. Zašto? Je li to Bog unio? Čovjek je u pitanju. Nije zao duh kriv, nije đavao kriv, nije demon kriv, ne, čovjek, prijatelji. Reci samo, hoću biti dobar, i upalio si svjetlo, i đavao, i demon, i grijeh, i zlo, ne može ti ništa naškoditi. Zaželi biti prijatelj stvoritelja svijeta i ti ćeš biti vrhunski čovjek, spasit ćeš svijet. Kad ćemo to shvatiti? Zašto smo tako kratkovidni? Zašto tako oholi? Zašto tako zarobljeni ideologijama? A ideologija je protivna istini. Ideologija se bori protiv istine. Protiv sreće za čovjeka. Protiv zdravlja. Protiv uspjeha. Ideologija je nešto najgore što nam se može dogoditi. Ali zašto pristajemo uz nju? Istina oslobađa, ideologija zarobljava. Krenimo danas, poštovani slušatelji, jednostavno na taj put i shvatimo, zlo dolazi samo od čovjeka. I ako se čovjek obrati prema dobru, da će dobro dolaziti od njega. Hoće li od tebe od sada dolaziti dobro, poštovani moj slušatelju? Kako ostvariti svoj život? Imaš samo sebe, imaš samo svoje sposobnosti, imaš svoje mogućnosti, svoj ambijent, okruženje, ljude i drugo. Kako da uspiješ? Sjeti se, ako je izvor svakoga zla, svake patnje i svega u grijehu, u negativnosti. Drugim riječima, u tome da se odlučuješ, govoriš zlo, zločesto, negativno, razarački, bolesno. Onda se sjeti, dakle, da odatle dolazi svako zlo i da onda se okreneš dobru da bi odatle dolazilo dobro. Izvor vode može biti čist. Ali kad čovjek dođe na njega, može ga zagaditi. Ili otrovima, ili muljem, i tako da gazi po njemu i da ga uništi. Ali čovjek može i napraviti još bolji izvor, tako da ga ogradi, uredi, da mu omogući da još bolje teče. Svako od nas, dakle, u životu ima dvije mogućnosti. Da uništi ono dobro, ili da poveća to dobro. Zlo je nešto čega nema. I zlo činiš onda kad uništavaš dobro. I zato nije rješenje zla u svijetu boriti se protiv zla. Jer zlo ne postoji, prijatelju. Postoji samo dobro. Postoji dobro koje ili ti izgrađuješ i povećavaš, ili ga ti uništavaš. Ti se možeš boriti samo protiv dobra, uništavati ga i razarati. Ili se možeš boriti za dobro, razvijati ga i bit ćeš sretan. Zlo ne postoji. Negativnosti ne postoje. Mržnja i smrt ne postoji, prijatelju. Mržnja je samo manjak ljubavi. Povećaj komadić ljubavi prema svojim roditeljima, prema sebi, prema kolegama i prijateljima, i ti ćeš vidjeti kako ćeš postati ti sretan. Ali govori vječito protiv prijatelja, njihove ljubavi, protiv njihovih riječi, protiv njihovih uspjeha. Budi zavidan i ljubomoran, škrt i besraman. I vidjet ćeš kako zlo u svim nijansama napada i uništava tebe. Zlo je, dakle, nešto što je manjak dobra, kaže filozofija. Zlo je uništavanje dobra. Jer ako uopće nešto postoji, onda postoji samo dobro. Dobro je bitak. I ako nešto ne postoji, onda ne postoji samo zlo. Prema tome, kada ti činiš zlo, ti uništavaš bitak i onesposobljavaš da nešto postoji. Bit zla i demora i đavla i satone kažu jesu tome da želi uništiti svijet. Sotonska sekte smatra da ovaj svijet nije dobar, da ga treba uništiti. Kakva glupost.
a treba zapravo što drugo napraviti. Ovaj svijet nije dobar zato što ga razaramo. Počnemo ga izgrađivati, vjerovati u dobro, gledati u sunce, gledati u dobrotu i ljubav i svemu što je u čovjeku dobro. I nestaće zla, i bolesti, i smrti, i patnji. Tu je rješenje. Prema tome ne smijemo biti naivni. Ako imaš svoj stan, ako ga svaki dan uništavaš i svoj namještaj i svoju kuhinjicu i svoj krevet, ako nikad to ne pokušavaš napraviti ljepšim, oprati, očistiti, urediti, kupiti uvijek nešto još novo, naravno da ćeš razoriti svoj stan. Ali ako radiš suprotno, čistiš, uvijek nešto novo doneseš, urediš, stan će postati sve ljepši i ljepši. Jednog dana ćeš ga moći prodati za visoke novce i kupiti si veći stan, a onda još veći. Budi razborit. Ne daj da te zavedu. Bit đavla je, kaže Isus iz Nazareta u Evanđelju, da je on lažac. Otac laži. I time što laže, ubija ljude. I ljudi postaju razbojnici zato jer misle kad ubiju ovog ili onog čovjeka, onda će oni biti slobodni. O, su bedasti. Onda je tek opterećena njihova savjest. Onda su krivi, ne smiju nikome pogledati u oči. Ne smiju na oči ni USKOK-u, ni policiji, ni nikome. Ne smiju, dakle, na oči ni svoje savjeste, ni Bogu, ni ljudima, nikome. Onda su tek zatvorenici, onda su tek gotovi. Naprotiv, kad oprostiš svome neprijatelju, kad ga razumiješ, kad ga počneš poštivati, tada i on počne tebe poštivati i sebe. I ti si riješio problem. Samo se dobrim svladava zlo. Jer zlo je nešto čega nema i kad ti unosiš dobro, ti zapravo one praznine ispunjaš postojanjem, dobrotom, zdravljem i mirom. Jesmo li se razumjeli, poštovani slušatelji? Želim ti da budeš vrhunski čovjek. I lijepo je što si me slušao. Zahvaljujem ti.